Pozdrav u ime svih članova kluba, u ime svih autora koji su do sad izlagali ovdje i onih koji će izlagati. Posebno večeras pozdravljam autore koji su sudjelovali na ovom projektu, pozdravljam naše donatore, o čemu ću nešto malo kasnije, i srdačno pozdravljam našu stalnu suradnicu, kustosicu ove izložbe, gospođu Dan Clark. Ja vas molim vidjeti gdje smo pozdravljali. Fotoklub Rijeka kroz svoju povijest, a povijest je duga, značajna, važna i bitna. Kroz svoju povijest riječke hobističke fotografije kontinuirano radi izložbe na temu svoga grada. A zadnjih 20 godina, 21 godinu, te izložbe priređujemo za sam dan grada Rijeke, dan Svetog Vida. Uvijek s nekom drugom temom. Pa smo obratili konceptualne projekte Rijeka u jednoj minuti, podnevnoj minuti, dakle zadatak je bilo u jednoj minuti svako nešto snimi, to pošalje. Pa smo radili sakralnu arhitekturu Rijeke, pa smo radili ulica Rijeke, industrijsku baštinu i tako dalje. Ove godine smo se odlučili kišu. Kišu. S obzirom koliko kiše pada u ovom gradu, onda ta kiša čini dio identiteta ovog grada. Kiša kao motiv, kao fotografski motiv, kao tema je vrlo zahtjevno i teško. Pogotovo ako se određe sa lokacijom, geografski, a jesmo bili za Rijeku. I kad je god prognoza bila da će biti kiša u Rijeci, ja sam ne pisao u članovima i svima, uzima je aparat u ruke, štiti aparat i snimaju prijeda kišnu Rijeku. Dakle, ovdje je 36 autora koji su snimali kišnu Rijeku. I pored ove kategorije, prije par godina smo uveli kategoriju Rijeka nekad. Dakle, da nam se pošalju fotografije iz porodičnih albuma koje su vezane za grad Rijeku kada ljudi snimaju za uspravu jer su na proputovanju pa se snime na Korzu, u Riječkoj Luci ili već gdje na Trsatu. I ove godine imamo tri autora koji su poslali fotografije stare 15, 20, 30, 40 godina, čak neki i stari. I još jednu kategoriju ove godine imamo, kategoriju mladi, imamo sekciju mladi. Ovaj fotoklub ima cijelu svoju povijest, poseban odnos ima prema mladima i njeguje taj odnos. Imamo sada i sekciju i sudjelovalo je pet mladih. Ono što je obilježje ovog kluba i ove galerije, da na svim izložbama dodjeljujemo nagrade. Trudimo se da to ne budu novčane nagrade. Jer mi smo u ovoj bojemskoj pjesničkoj nije od parama sve, novce sve, a čujem se kako svijetu živimo izgleda da jest baš, pa smo ove godine priredili, s obzirom da je tema Rijeka, priredili nagrade koje
od autora, od umjetnika, koji isto tako obježavaju ovaj dan. Pa bih se htio javno zahvaliti književnici, Zoranu Žmiriću, Igoru, Belešu, Mladenu Blaževiću, likovnim umjetnicima, sjajnom Borisu Roceru, koji je obišao cijeli svijet i danas, juče otputovao u Austriju na jedan grančarski simpozij. Dijani Trta, koja je sad trenutno u kazalištu i ima da pođe. Želio bi se zahvaliti tri ugostiteljska objekta, koji doniraju ručak za dvije osobe, primorski, da, moramo njegovati kulturu jedenja ovog kraja, dakle, primorska konopa, Gardens, restoran Gardens, i Bistro Morna. I nešto što je važno, što je jako važno za sliku, za fotografsku sliku, privredni subjekt ili firma, ne znam kako treba nazvati, Staklo Oprema, sponzorira ili nagrađuje tri autora sa uokvirivanje fotografije do formata 50x70 cm. Ja vas molim, pozdravite naše sponzore, naše... A sada prije dodjele nagrada molim kustosicu izložbe gospođu Zdravku Ark da nas uputi u fotografski svijet Kišljevi. Hvala lijepo, evo i od mene lijepi pozdrav svima. Evo najprije bih htjela reći da ove vaše fotografije na temu Kišne Rijeke doista dobivaju emocije, sjećanja, aluzije, asocijacije. Što to znači? Znači da ste dobro i sjajno odgovorili na zadanu temu i da ste potvrdili ozbiljnost u promišljenju fotografije, fotografskog medija. A i gospodin Božić u ovoj kolegi je cilj upravo to. Opširni tekst o izložbi, ja sam napisala u pregovoru zaloga koji su dobiti, a vjerujem da je ovo iskustvo bilo jedan pravi, novi izazov i da je već razmišljate o tome kako ćete dalje istraživati u ovom mediju. Dakle, je doista zaradni medij, možda mogu bi se reći. I, evo, čestitam svima najprije svima, a naravno i nagrađenima i pohvaljenima o pojedinačnim, o glavnoj nagradi. Evo, ja ću pokušati otkriti to što, po mojem mišljenju, zašto je ta fotografija dobra, zašto je nagrađena. I, evo, istaknuti nešto što smatram da treba istaknuti u fotografiji, da je sve jedan artistički pogled na stvarnost, na onaj kadar koji ste izabrali i koji ste se htjeli predstaviti. Hvala. Hvala gospođi Arha, sada idemo na dodjelu nagrada. Roman Pacijent iz sobe 19, proslavljenog riječkog književnika Zorana Žmirića, dobiva Mihaela Vukelić. Mihaela Vukelić. Je li neko fotografirao? Zorane Žmirić, ovom odnosu. Hvala ti, Zorane, na dobrom činstvu. Mala zahvalnica od fotokluba. Hvala je to. Ručak za dvije osobe u restoranu Gardens dobiva Radojka Pantović. Hvala.
Ne možete nas sve povesti na ručak, a nije bravo! Staklo oprema nagrađuje Ivanu Čohar, Čelnira Buletića i Gorana Rudića s opremanjem jedne fotografije do formata 50x70. Bravo! Bravo. Ovo je Goran Buletić. Ovo je Čelnira Buletić. Čestitam vam. Staklo oprema, imamo li predstavnika ovdje? No, imamo. Moram pronaći sam prapšan. Da, da, ja mu strpljenja sa mnom, malo sam. Piše, piše da staklo oprema. Ne mogu pronaći. Sad ćemo. To su zmanje. Da, ovdje, među ovdje. Da, ja sad ćemo. Ovo, tu nije ta. Evo. Staklo oprema je firma. Između ostaloga, radim učinu, radim učinu, radim učinu. Ove, čest, zapisa, odda prostite, za paru predmure, što su sponzorirali ovu nagradu. Sad imamo još jedan ručak za dvije osobe u primarskoj ponudi. To dobiva Darko Stančić. Darko. Treba pronaći da... Stančić, evo da. I koveštica i priznanje. Hvala. Knjigu listanje kupusa sjajnog riječkog književnika Igora Beleša, koji nije večeras s nama zbog ranije dogovorenih obaveza, ali je zato s radošću prihvatio poziv. Sponzorstva dobiva Ljiljana Dovičić. Bravo! Imamo još jedan ručak za dvije osobe, ali sada u bistrou Mornar. To će zadovoljstvo pripasti autorici Ljiljani Kovač. Ljiljana Kovač. Keramičku skulpturu pod nazivom Baština autorice Dijane Trstan, koja je prije pola sata bila tu, sve vas pozdravlja, ali je odjurila na kazališnu predstavu, dobiva Sandra Končarević. Čepite. Ovo nije razumijeno, zato ću vam ja početi. Dakle, ovdje piše prekrasnu skulpturu, to jest glagoljsko slovo S, dakle učimo glagoljicu, rad Borisa Rocea, proslavljenog svjetskog umjetnika, dobiva Sandra Kovačević. Đurđica Kocijančić dobiva knjigu Atlas za slijepe putnike autora Mladena Blaževića, također našeg izvrsnog riječkog književnika, ali sad ću s istarskom adresom. Đurđica. Prvi put, Đurđica drugi put, Đurđica iz Zagreba i nije dobro. Mladen mi ćemo joj poslati ovo poštom. Hvala Mladen. Evo, Mladen Blažević, hvala puno. Pobjednica ovog natječaja je Dubravka Kanski, što znači da dobiva nagradu Viktor Hreljanović, koja se sastoji od plakete, tiskanog priznanja i novčane nagrade od 200 €.
evo da, Renanovića, sina Viktora Renanovića, da uruči nagradu Dubravke. Da, malo razložite dodjelu nagrade. Dakle, nagrada Viktor Velikojanović pripala je za seriju fotografija 1 do 6, ovisi 4, pod nazivom Prolaznici iz serije fotografija pod nazivom Rekompozicije. Riječ je zapravo o konceptu, o konceptualnoj ideji, o autoričnoj ideji da fotografijom vizualizira ljudski i hodu kroz prostor i vrijeme. Evo, ja ću vam reći kako sam ja proživjela moje tumačenje te konceptualne fotografije koja ne mora biti ista s vašim tumačenjem, ali ja bih rekla ovako. Nečiji koraci nastoje ostaviti trag u prostoru i vremenu, dokučiti smisao svoga hoda. I u jednoj fotografiji, zadnjoj, koja nije ovdje prikazana, jedan je taj hodač, sjeo na tlo, leđima pokrenut prolaznicima, odnosno motriteljima, sam rezigniran, zagledan u svijet, sjena ispred sebe, u koraku sjena ispred sebe. Hoće li on nastaviti hod? Hoće li netko drugi nastaviti hod gdje je tamo gdje je on stao? Ili će nas autorica uputiti na ovaj prvi kadar da bi zaokružila priču, svoju konceptualnu priču o čovjeku na ljudskom polju kroz prostor i vrijeme. Ili će sve tragove i sve što je u dojmove u našim mislima jednostavno ispratiti. Evo, to bi ćemo Sveti proste je zapravo da se zahvalim na ukazanom pomirenju. Što znam, jer se redovito javila natječaje fotokluba, koliko dobrih autora, koliko dobrih izložba, koliko dobrih fotografija. Zaista sam počašćena i to će mi biti veliki postig za dalji rad. A također čestitam i svim ostalim dobitnicima večera s ovdje. Evo, svoje... Oprostite još samo sekundicu, voljela bi se isto tako i zahvaliti selektorici i kustosici izložbe na ovom pomirenju, to je u znanju, kako kažem. Inače, svi znate da je poznata i uvedesna povjesničarka umjetnosti koja dobro poznaje likovnu i kulturnu sferu, ne samo mreću koje šire. A isto tako drago mi je da je davno sve više u zadnje vrijeme koje poznaje i kao vrstvo književnicu. Ali ovo je Dubravki trenutak, nije bolj Dubravku, hvala je posvećena ova. Ne, ja ipak uvijek imam potrebu zahvaliti se ljudima koji su sudjelovali u organizaciji u Kranjolini, direktno i indirektno u obudovanju časnika potrebnostom i umjetničkom, tako da se moram svakako zahvaliti profesoru Božiću. Naime, svoje dobro na njegovim radionicama zapravo zaradio svojom ljubavi na fotografiji. Poticao me uvijek na dalje rad, kad ste vjerojatno potiče i vas. A isto tako, koliko bar koje ja vidim, da tu svoju ljubav i fotografiji stvarno kao pogonsko gorivo uljeva u brojne aktivnosti fotokluba Rijeka, odnosno naše fotokluba. Evo, hvala. Sad su nam ostale zapalnice i za početak ćemo to uručiti
autorima projekta Neka, neka i budu. Volio bih gospodina Marijana Matkovića. Dakle, gospodin Matković je poslao sjajan fotograf. Imaćete prilike gledati ovdje na ovom velikom monitoru iz 41. godine. 45. pardon, tada bombardira. Na ravno slobođenja Sušaka. Da, na ravno slobođenja Sušaka. To je krasna fotografija. Dario Jurjević je vam tu. Nije Dario, možete da imate. I Berdan Kugelić, isto mi je tu ovdje u Dalmaciji, sluzate. I sada dolaze mladi. Sada dolazi na red sekcija mladi, tako je. Sad, ja vas molim, nemojte štediti planove, nemojte biti škrti u tome. Zovem Teodora Rogića. On je vrlo redovit, vrlo aktivan u sekciji mladi. Bravo. Evo, dok je naš najmlađi član. Njegova majka došla meni u sekciju ovih godina i do sad je, evo, trećim, da čuje Tanja. Da ne budete na miru. Ana, treba. Tu si. Evo, razlijem te sana za ljudima, jer je samo dodatni poticaj da još više radi fotografiju. Inače, neki se da ste pod ustavom. Ana, nije. Šta su toge? Laura Pavičić, Laura je nema, tako dečko joj nije dao valjda šta. Emi Rebac, i da ovo opet dečko. Evo ćemo da se sestimo. Može se sestimo, može se sestimo, može. Evo se sestimo, pozdrav. Lucija Šugan, Lucija, nema Lucije, hvala vam lijepo. Hoćemo se fotografirati. Ja vas molim, svi koji ste dobili priznanje, nešto koji ste ovdje da se fotografirate. Tu. Tamo. Sandra, evo, ponovno ti kuće.